Evo, danas se već 40. put odvija likovna kolonija, svibanjski susret i likovna kolonija, koja je, zahvaljujući našim i bivšim zaposlenicima, sada umirovljenicima, krenula, eto, točno već prije 40 godina. Znači, zajedno se okupljaju umjetnici, zaposlenici, korisnici u jednom ugodnom okruženju, u jednoj veseloj atmosferi, zapravo učimo jedni od drugih. Umjetnici su ti koji umjetnost približavaju našim korisnicima, a i nama samima. Uče ih jednoj otvorenosti, da kroz stvaralaštvo izražavaju svoje emocije, da budu komunikativni, da usvajaju neke nove vještine, da budu kreativni. I na taj način smo mi među njima otkrili i mnoge talente. Evo, i mi smo sami organizirali mnoge izložbe diljem grada, u raznim knjižnicama, na Francuskom institutu, koje su bile vrlo posjećene, a k tome su i prodajne, tako da korisnici budu i nagrađeni za svoje radove. U ovih 40 godina krenuli smo od onih malih kolonija, gdje je bilo prisutno svega nekoliko umjetnika. Danas u Centru za rehabilitaciju Zagreb događa se zapravo jedna od najvećih kolonija u Hrvatskoj. Umjetnici su zaista postali zapravo prijatelji naših korisnika i nas zaposlenika, i to su već jedna trajna prijateljstva. Ti susreti svaku godinu iznova su zaista dirljivi i umjetnici su u potpunosti upoznali i naše korisnike i zaista si daju ogromni trud da im budu podrška, da se i oni ostvaruju kroz stvaralaštvo. Uvijek nas posjete brojni gosti, Ministarstvo za demografiju, obitelj, socijalnu politiku i mlade nam uvijek pruža veliku podršku, isto tako i grad Zagreb s našim gradonačelnikom gospodinom Milanom Bandićem, i oni su uvijek pokrovitelji ovakvih susreta, a dolaze nam i druge srodne kuće, predstavnici, ravnatelji, njihovi djelatnici, pravobraniteljstvo, ljudi koji nemaju srodnu struku, ali ne znam, na primjer, Tekstilno-tehnološki fakultet je naš stalni partner i suradnik. Oni zajedno izrađuju koje kakve prigodne, kreativne radove, jastuke, prekrivače za krevete, lampe. I tu smo godinama suradnici. Došla nam je i Turska razvojna agencija, koji su također već kroz godine postali naši prijatelji, i niz drugih ljudi, jer mi imamo velika partnerstva u lokalnoj zajednici i želimo da naši korisnici nisu samo unutar našeg centra, nego im pružamo podršku na različitim mjestima. Tako naši korisnici su i zaposlenici, odnosno obavljaju radne aktivnosti u različitim poduzećima grada Zagreba. Naravno da su došli i njihovi predstavnici, koji su nam velika podrška u našem radu. Centar za rehabilitaciju Zagreb ima 621 korisnika, jer pružamo usluge i djeci i odraslim osobama. Od najranijih početaka, znači od rane intervencije, kako bi naš stručnjak ušao u obitelj i mogao savjetovati roditelja kako će raditi i postupati s djetetom, pa sve do dugotrajne njege i skrbi u podružnici Sloboština 2. U ovom trenutku radimo na 33 lokacije, znači želimo uslugu približiti što bliže korisniku. Imamo 9 radiona diljem grada, sve od Sesvetskog Kraljevca pa do Zaprešića. I ovo ostalo su dnevni centri. Samo u Sloboštini 2 imamo smještaj za
osobe kojima je potrebna i medicinska skrb. A izložba je prodajnog karaktera, evo ovdje se radovi mogu vidjeti. Mi smo prije 2 godine osnovali galeriju na Orlovcu gdje su izloženi njihovi radovi. Oni se ovdje mogu pogledati i naručiti. A ovoga, imamo i njihove kreativne njihove nekakve kreativne radove, prekrasne, koji su također bili izloženi i na ambijenti na Zagrebačkom velesajmu. Ljudi su kupovali i tamo, ali u svakom slučaju ovdje je danas isto izložba koja se može pogledati. Radovi se mogu kupiti odmah ili se mogu naručiti. Poruka za kraj bi mogla biti jedino, evo, Orlovac je vrlo otvorena kuća, kao i cijeli naš centar za rehabilitaciju koji djeluje na tako puno lokacija. Svi građani su nam uvijek dobrodošli doći, obići, posjetiti našu galeriju koja je uvijek otvorena, evo, već ujutro od 8 pa do 17 sati, uvijek se mogu pogledati njihovi radovi.